Ajudar as pessoas pelo aí. Oh, são gosto de bir para as pessoas fraquinhas. Não é bem ouvir. Não, mas não sei o que é que eu vou com os mistos. Não vamos dar com as pessoas para as pessoas. Não é bem, somos... Da dobro si mi još ovo. Dobro, da ćemo staviti malo ovih slika od NLO-ima što će biti ovih zadnjih, do sljedeći put, ako da par mjeseci pa ćemo vidjeti. Koliko stignemo, svakako da ovo, da završimo. A tu ne znamo u kojoj fazi bio mjesec, 18. lipnja, godine gotmari 1178. Bio je vrlo mlad, samo tanak srpnja nebo, koji je sužavao moguće područje eksplozije. Žerbacov izvještaj je pružao obilje dodatnih pokazatelja. Ljudi iz Kenta su uočili da se neobičan događaj izbio na središnjoj točki gornjeg roga mladog mjeseca. I Hartog je izračunao da bi to značilo negdje blizu širine 45 stupnjeva S i dužine 90 stupnjeva I. Toliko toga sa Zemlje vidjelo golim okom pokazivalo da je promjer oblaka uzrokovanog eksplozijom morao biti veći od 60 milja, 100 km. I da promjer kratera mora biti najmanje 6 milja, 10 km, okružen drugim zrakama svijetlih krhotina. S najnovim fotografijama što su snimili lunarni orbiteri i misije Apollo, Hartung je tragao za kraterom koji bi pristajao njegovim teoretskim proračunima. Morao se nalaziti negdje u području između širine od 30 stupnjeva do 60 stupnjeva S i dužine od 75 stupnjeva do 105 stupnjeva I. S promjerom većim od 6 milja, 10 km je okružen svjetlim zrakama. I doista ga je našao na 36 stupnjeva S i 103 stupnja I. Nalazio se krater promjera oko 12 milja, 20 km. Giordano Bruno, nazvan po filozofu iz 16. stoljeća. Na stotine milja okolo njega bili su jasni znakovi snažne eksplozije. Svijetle zrake izazvan odrazom svjetla na čestice prašine od kojih se jedna pruža najmanje 750 milja, 1200 km i jasno je vidljiva na fotografijama NASA. Na najveće čudo petorica iz Kenta vidjeli su 18. lipnja ljeta gospodnje 1178. vlastitim očima proces probijanja jednog golemog kratera na površini mjeseca i zabilježili ga za potop. Hartung je napomenuo, u bilo kojem 3000-godišnjem razdoblju, gruba procjena za ukupnu zabilježenu povijest, mogućnosti su oko 1 prema 1000 da će se bilo gdje na mjesecu zbiti nešto slično. Izgledi da za nas bude sačuvana zabilježba o takvom događaju još su manji, samo se vidi polovica mjeseca. Promatranja se ne mogu obavljati neprestance, ona koja su obavljena možda nisu zabilježena, a zabilježeni podaci možda nisu sačuvani. Ukratko, vjerojatnost da ćemo dobiti opis svjedoka jedne eksplozije promjera 20 milja, strahovito je malo. Dakle, tu smo završili ovo 11. poglavlje nebeske nepoznanice. Sad možemo već prikazati ove smrtne slike vam od 10. poglavlja. To su ove NLO slike neidentificirani leteći objekti. Tako da, pa ćemo to za ono par mjeseci, vjerojatno ovim tokom kako vidjeli mi vrtim, imamo ono 7-8 tekstova, što mi se čini najvažniji. Dobro, mora biti najvažnija, ali ćemo tako najzanimljiviji. Za sad, pa ih vrtimo ono svako malo, pa onda dok dođe na red opet. Ali to već se možemo upoznati s tim slikama, tako da, pa ko živi, ko mrtav, ako hoće stignemo. Zatim ćete nul koji je Stephen Derbyshire vidio nad Coningstonom u Lanchesteru 4. veljače godine gospodine 1954. Nacrtan prije nego što je njegov snimak razvijen. Fotografija koju je snimio Stephen Derbyshire razvijena pošto je nacrtao leteći tanjur da bi ga opisao svojemu početku skeptičnom otru.
desno oblak, oblika diska ili letećeg tanjura. Venera, kraljica NLO-a. NLO koji je sjavao jarko bijelo svjetlo snimljen iznad Kajkura u istočnom dijelu novozelandskog South Island. Nancy Hirsch. Ana Oj, koja je 28. ožujka, godine 1966. iznad Hemsburga u Yorkshireu, snimio Stefan Pratt. Policijski snimak jednog NLO-a nad Palermom na Siciliji snimen 14. prosinca 1972. Lord Clancarty, Kenneth Arnold. Lijevo sovjetski satelit Proton, kojega su, kako se tvrdilo, američki astronauti protumačili kao neidentificirani leteći objekt. Eto, to bi bilo to. To ćemo vidjeti ako stignem, mislim, možda može se očekati par mjeseci ako bude sve išlo sigurno toliko. Tako je to ono, kao sam rekao, izabrao sam 7-8 tekstova, pa onda ono, pa i kruži, da ne budem uvijek isti, da bude malo različito. Što mi se čini nekako najzanimljivije sad u ovom momentu. Pa ćemo vidjeti to, pa ćemo kružiti, pa ćemo vidjeti dok le će stići. Kako ćemo to, nešto kako ono smo svoje obavili, onih pet, više neće ima problema, onih pet stvari što smo do sad govorili. Znači sad ćemo samo se javljati ovako po vremenu da kažemo šta smo napravili. Sljedeće prije nego što se zbude, znači već će se nešto dogoditi pa ćemo da mi javiti. Znači nema više, nema više onog kada sveti on, otkrivenja, apokaliptika. Znači idemo sad, gazimo i onda javljamo kasnije što se dešava. Znači, postavili smo se ove furije vamo, što smo rekli, ove demonska ova bića koja su sad kao anđeli, da rješavaju ove probleme po svitu, uopće po svemiru gdje je potrebno. Tako da, i to će se sad rješavati pomalo. Znači, ovi moraju biti malo više da me zasmijavaju ovi političari, vamo ovo se ukida, naslušanje po toga, to su i furije, tamo sve, harpije, ovo sve ta demonska bića. I postavili smo Aresa, boga rata, Grčko. Znači za ove dvije rat i ovo, znači u tom kontekstu, kao bar ono, ako ne drugo u prenesenom značenju, znači svakako to su ta bića kao iz navodno mitova i legendi koji kao navodno ne postoji, kao ni boginja što ne postoji, takvi numu, pa smo ih postoji baš ta bića i po legenda. Da ih riješi, jel? To je to, i to
je to, to smo rekli već da je to ono od Veda, da je to kao Veda, ako ćemo shvatiti kao dokumentarizam neki, biti kao televizija. To je bila kao televizija u prenesenom značenju. Onda je ta grčka mitologija od Homer i ovo, to bi bio kao film. Samo no, kao malo ublaženo. Ublažena zbilja, na neki način. I to je to, tako ćemo im cijet postati baš ne, od Homera. Likove kao navodno da ih rješavaju. To su sve tamo, naravno, domaća bića, razna koja su u datim momentima, ili samo boginja, znači anđeoska ili demonska bića, ovisno šta je, ali ovo sad baš govorimo o demonskim bićima koji su iz rudare koje smo pustili sad, obećali da će nam vjerovatno pribati s obzirom da ona su ine. Tangaju baš puno čast iznimkama, tako da pa ćemo i riješiti ono što je malo to, sad ono, znači opet smo mi krivi, aj boginja smo krivi dalje, znači to su sad kao anđeoska bića postala iz oka zatvornika, znači nisu ni više demonska bića sa zaslugama što su završili udar, jel? Znači nije nevoliko pakla, nego se služe svrsi, jel? Znači ipak ima nade, jel? Čak i iz pakla, ima nade ako budu obavili svoje kao treba, jel? Kasnije će dobiti neke privilegije i to, ali svakako neće u zemaljskom kraljevstvu, neće se mišati sa ljudima. Kasnije kad bude nebesko kraljevstvo, to ćemo i to, ne znam sad kako to funkcionira, o tome ne znam, stvarno ništa, ali što se tiče zemaljskog kraljevstva, na zemlji, tu neće biti nikakvih, znači oni će se opet vratiti u udar, će normalno, samo što će imati neke privilegije jer su obavili svoj posao kao triba. Znači riješili su ove te političare, puste te što se zalažu za naoružavanje, te bankarski sektor, te mafiju, te sve i onda i da se to potpuno ukine, znači sve ovo što mi se ne odgovara, što nije ni normalno da odgovara ikom u nikakvom obliku koji je, ali znači ne treba se da se bojati ono ako se ok, to će ići po hijerarhiji, će se gaziti znači, od vrha, ne ide se od dna i tako će se malo po malo će se uvidjeti kako ta bića deli. Tako da, pa ćemo da javno javiti sljedeći put kad bude što se dogodilo i to će biti jednostavno očito, što neće se o tome raspravljati niko, što će se dešava s ovih sljedećih dana, tako da, i to to. Mislim da je to sad za danas dovoljno, onda ćemo kasnije Kasnije ćemo, pa ćemo to onda, tako da nećemo više najavljiva šta će se dešavati, to više to otpada, znači sad se već desi, onda ja samo kažem što se dogodilo, malo pojasnim, nemam što, o čemu se to, iako neću ni ja znati točno baš koja su bića šta obavila, a to više kao prenesem značajno kao furije, kao ludilo, ovo, pa vam ovi, Areska za ratka mu vrata, ono u Grčki, pa on će se malo bavi sa ovima što se malo kao ratu i za naoružanje. Ovi vamo će bankarski sektor, ne znam ja to, ne znam što je tu bilo. To treba tek vidjeti. Na što ga rješavamo, sve mapiju, što će rješavati. Predator, kao u tom kontekstu, kao predator, dobro. Dobro, mislim u tom kontekstu, znači imamo sva ta bića koja će to rješavati, pa ćemo kasnije vidjeti koja su točno, malo po malo kako bude dolazilo, dok dođemo do grčke mitologije, dok to sve ima. Ima more tekstova tu, pa ćemo mi to kasnije, pitanje samo koliko vremena ćemo imati. Pa ćemo da točno uspoređivati u odnosu demonskih bića, vede, demonska bića, uopće anđeoska bića i vamo sama grčka mitologija, da se vidite poveznice. Šta je, ko je to djelovao na koga, na ovoga, ovo, na ovo, pa ćemo vidjeti točno baš šta se dešavalo. Pa, jednako smo povjesničari, pa ćemo to kroz povijest, ali bitno je da se ovo sad dešava, znači mi smo već postavili ove i to je to. To se sad dešava i to je u redu. Sad ćemo mi kasnije to objašnjavati, šta se dogodilo, nema veze, možemo za 20 godina. Nikad nije prišlo, šta se toga tiče. Bitno je da se dogodilo, da mi više ne budu. Ili će mi biti kao ja hoću, ili neće. To sam rekao, već obećali na par godina, tako da nije to govor mržnje, to je normalno stanje. Čisto je to, kad me smatraju kao kralja i da se ne more da smijava kad vrške lude, s tim neće biti, neće opstati. To je to. Ko ima vlast da pusti ta demonska bića iz pakla, ta ima sigurno neograničenu vlast. Znači, boginja ju uzame i ne znam kada je to naš, to. To je okej, okay, pa će sad vidjeti na svojoj koži, jel? To što su se smijali, jel? Eto. To je to.
Pa se vidimo sljedeći dan, već će sve biti gotovo, onda ćemo već obaviti svoj posao na onim najvažnijim pojedincima, a kasnije će samo već manje, vjerojatno dok se javim sljedeći put će biti sve gotovo. Bit će, ja mislim, već radi za maski za sve, znači svi će doći u moj stadij. Dobre, to. Bar bi tako trebalo biti, ne znam, ne vjerujem da će oni to sporikati, jer kad se puste s lanca, ono, ne vjerujem da će Bog na to odgovoriti. To je to, eto ka, pa se vidimo.